Postoji preko 400 medicinskih priznatih fobija. U nekim se može pronaći skoro svaka treća osoba, jer mnogo je ljudi koji se boje najrazličitijih stvari, od vožnje liftom, visine. U strahu su od životinja, bakterija i bolesti. Svi ti strahovi negativno utiču na naš život. U biti, svi ljudi unaprijed percipiraju neku opasnost. Vi znate, za mnoge ljude proći će gradom i pomilovat će nekog psa. A mnogi će se ukočiti od pomisli kad vidi psa negdje. To je fobija. Preko 80% osoba koje se javljaju u Centar za mentalno zdravlje Tuzla javljaju se ljekaru specijalisti zbog osjećaja straha. Strah može biti jači i od najveće bolesti, poručuju stručnjaci. Stoga mu treba posvetiti posebnu pažnju, a ne uzimati ga zdravo za gotovo. Jeste ikad pokušali sam se pomoći na neki način, potražiti pomoć? Pa jesam, razmišljaš o tom, ubijediš sebe da to nije baš tako strašno i tako na razne načine. Ali niste uspjeli do kraja da se riješite? Pa nisam, iskreno nisam. Uvijek postoji taj strah od jako zatvorenog, uskog, malenog prostora, kažem, ko su tuneli ili tako, eto, gdje su zgrade zbijene, pa mora se proći, tako otprilike. Od visine. Pa kako se nosite s tim? Pa ne baš. Ne baš, inače nisam tip koji voli adrenalin i takve stvari. Izbjegavam ih. Najčešća od svih fobija je agorafobija. To je strah od vanjskog prostora i karakteristična je za mlađe ljude i žene. Gdje god imaju, znači, ljudi koji ih gledaju i oni imaju osjećaj da će se raspast, da će se onesvijestiti, da će se s njima, imaju, znači, lupanje srca, imaju, znači, znojenje dlanova i imaju osjećaj da će se, znači, nešto strašno desiti. Zbog stigmatizacije većina osoba koje pate od neke fobije nikada ne potraži stručnu pomoć, već se pokušavaju sami nositi sa svojim strahovima. Najčešće u tome ne uspijevaju. Javiti se jedanput ne mora to biti psihijatar, porodični ljekar. Evo, lakše je. Cilj je početi se postepeno izlagati situaciju od koje imamo fobiju. Trenirati u biti, biti u nekoj situaciji. Pomoć je moguća. Osobu treba naučiti, tvrde naši sagovornici, da kada se uznemiri i dobije panični strah, pravilno diše kako bi smirila rad srca. Udisaj, zadržavanje zraka, znači negdje do 8 sekundi, onda se, znači, 8 sekundi zadrži zrak, pa se ispusti zrak, znači glasno se ispušta zrak, udiše se na nos, izdiše se na usta, zadrži se, znači, bez zraka jedno 8 sekundi, pa se ponovo, znači, udahne na nos i to se radi, znači, u stojećem položaju. No problem treba rješavati u korijenu, a ne trenutno, kao što to većina osoba radi kada pribjegava, na primjer, lijekovima za smirenje. Tako da su ti, znači, benzodiazepini, koji su danas najzloupotrebljavaniji lijekovi, znači, za smirenje, kod mnogih ljudi napravili veliku štetu, a malu korist, jer je rješenje primjereno. Mnoge bolesti mogu indirektno izazvati fobije, tako na primjer štitna žlijezda kod nekih osoba može da pojača strah i pokrene fobiju, kao i tumor mozga koji može da izazove razne anksiozne poremećaje. Onima koji imaju strah od letenja, skučenog prostora ili visine, sigurno će zvučati smiješno popis najčudnijih fobija. Važno je shvatiti da su strahovi nerealni, duboko udahnuti i uhvatiti se u koštac s njima.